Dobar vam večer, poštovani gledatelji i gledateljice. Dobrodošli. Počinje još jedna emisija Ljudi koji čine razliku. Evo, sa zadovoljstvom mogu reći da je kraj 2018. godine posebno svečano razdoblje za hrvatsku medicinu. Čak naša tri liječnika, oftalmolog Ivan Škegro, ginekolog Miro Šimun Alebić i pedijatar Mario Čuk, dobili su nedavno vrlo cijenjenu nagradu, Međunarodnu nagradu MEDIS za medicinska istraživanja, kolokvijalno nazvanu medicinskim Oskarom. Nagrada se inače dodjeljuje za istraživačke rezultate kojima se pomiču granice u medicini, a naši dobitnici izabrani su između 156 liječnika i farmaceuta iz zemalja Srednje i Jugoistočne Europe koji su svojim svakodnevnim znanstvenim radom zapravo dali doprinos ne samo medicini zemlje iz koje dolaze, nego i svjetskoj medicini. E, dakle, jedan od tih Oskarovaca, medicinskih Oskarovaca, moj je večerašnji gost. On je dr. Mario Čuk, pedijatar sa Kliničkog bolničkog centra Zagreb. Doktore Čuk, dobro vam večer i dobro mi došli. Dobro večer, hvala vam lijepo. I najprije naravno čestitam na tome što ste postali Oskarovac. Ne u filmskoj industriji, nego u medicini, ali Oskar je Oskar. Oskar je Oskar, hvala lijepo. Dakle, zapravo bih htjela najprije da vidimo što ste vi to napravili, čime ste, evo, između 156 liječnika i farmaceuta upravo vi bili jedan od onih koji su dobili tu nagradu. Dakle, nagrada vam je dodijeljena zbog stručnog članka posvećenog anhidrotičnoj ektodermalnoj displaziji, iznimno rijetkoj nasljednoj bolesti s imunološkom deficijencijom, za koju zapravo, dok vi niste utvrdili o čemu se radi, zapravo medicina o njoj gotovo ništa nije ni znala. Sad bih voljela zapravo čuti kako je sve počelo. Koliko znam, dakle, počelo je sa jednim malim dječakom Ivanom koji je došao k vama u bolnicu i kojemu ste, zahvaljujući svojim istraživanjima, spasili život. On danas ide u prvi razred osnovne škole. Tako je. Ivan je definitivno heroj naše priče i sve je počelo sa njime, odnosno njegovom obitelji i još jednim djetetom koje je prije toga došlo iz iste te obitelji k nama. Radi se o ekstremno rijetkoj bolesti koju ste spomenuli, imunodeficijencija kao vodeći simptom te bolesti, znači manjak imunosti, dijete se nije u stanju braniti od brojnih infekcija koje vrebaju svuda oko djeteta. Osim imunoloških problema, tu su i neimunološki problemi, problemi sa kosom, kožom, noktima i ovaj anhidrotični dio, odnosno nemogućnost znojenja, a samim time i nemogućnost regulacije tjelesne temperature. Mali Ivan je imao mjesec i pol dana kad je došao k vama prvi put. Takav sam podatak pročitala. Je. On je bio u ranoj životnoj dobi. Budući su roditelji već po iskustvu sa ranijim djetetom i sami primijetili da zapravo klinička slika ide gotovo identično kao što je bilo i kod Doroteje, oni su vrlo rano došli k nama. Da, njegova sestrica je nažalost umrla prije nego što se rodio od iste te bolesti. Tako je. U tom periodu nismo još bili svjesni o kakvoj se bolesti radi. Bilo je poprilično sve nepoznato. Kretali smo de facto od nule i nažalost u slučaju Doroteje nismo uspjeli razjasniti o čemu se radi i zapravo uvidjeli o kakvoj se ozbiljnoj, teškoj i smrtonosnoj bolesti radi. Kako ste u slučaju malog Ivana zapravo došli do rješenja? Kako ste utvrdili što je, o čemu se radi i kako mu pomoći? Istraživanje rijetkih, odnosno ekstremno rijetkih bolesti je zapravo uvijek jedna, rekla bi se, i umjetnost istraživanja, jedna intuicija. Ne može se raditi s nečim s čime niste do tada bili u susretu. Tako da nije klasično liječničko, nije klasičan liječnički pristup, iako sve kreće od onih najosnovnijih stvari. Mi smo i kod Doroteje i kod Ivana radili sve one rutinske pretrage koje i inače radimo, no međutim one nisu ukazale niti urodile nikakvim konkretnim zaključcima jer se je radilo o nečem što do tada još nije bilo opisano u medicinskim udžbenicima, u literaturi, tako da se nismo imali na što niti pozvati, niti gdje pročitati, a niti koga pitati jer naprosto nije bilo do tada još otkriveno. Zapravo, koliko je rijetkoj bolesti riječ i koliki je doprinos vašega istraživanja, možda najbolje govori podatak da u ovom trenutku je samo sedmero poznatih pacijenata sa tom bolesti na svijetu, je li tako?
Da, mi najčešće se referiramo na one bolesnike koji su opisani u medicinskoj literaturi. Jasno. Mi za sada znamo za šestero njih opisanih, ali znamo i za sedmoga koji još nije, kako da kažem, opisan, ali u našim personalnim komunikacijama znamo da to dijete postoji. I kako izgleda zapravo život maloga Ivana sada, dakle, nakon što ste vi utvrdili o kojoj je bolesti riječi, nakon što ste pronašli načine kako mu pomoći? Prvo, prije svega, samim činom otkrivanja te bolesti zapravo je postalo jasno na koji način je se mora i liječiti i što bismo sve morali poduzeti da tu bolest izliječimo. Tako da prvo spašavanje života kao broj jedan, a onda sve ovo što slijedi nakon toga je zapravo dovelo do toga da on danas ide normalno u školu, da je počeo normalno hodati, mišići su se u velikoj mjeri oporavili, kosa, koža i nokti svako u svom segmentu je također napredovalo. Tako da on je danas školarac, evo, koji je obavlja sve dužnosti kao i svako drugo dijete te dobi. Ima smješka, kvačice, dobre sve komentare od strane svojih učitelja, roditelja, sredine u kojoj živi. Tako da je, nadam se, sretan i zadovoljan kao što smo i mi. Da, recite mi, kao liječnik, dakle, rekla bih, eto, vaš put je profesionalni takav da vas vodi prema rijetkim i nepoznatim bolestima. Kako to zapravo izgleda, ne samo kao liječniku, nego i kao čovjeku, kad se susretnete s nečim nedovoljno istraženim ili potpuno nepoznatim? Čini mi se kao da je to pa neko svojevrsno čak onako lutanje kroz mrak i pokušaj da nađeš neki prozor koji ćeš otvoriti jer su vrata zatvorena. Koliko zapravo treba hrabrosti i sredotočenosti za to? Uvijek se pitamo što učiniti kao prvi postupak, a onda što učiniti kao sljedeći postupak, i to je zapravo niz postupaka i koraka, reklo bi se tisuće koraka, koji svaki može odvesti u krivom, ali i u pravom smjeru. Tako da intuicije, ideje, vaša dosadašnja i dotadašnja znanstvena i stručna iskustva, općenito komunikacija sa kolegama, sve je to bitno da nekako vas vodi, budući da nemate nekih utvrđenih smjernica po kojima biste išli kada se susrećete sa rijetkim i nerazjašnjenim posebice bolestima. A moglo bi se lako reći da je to jedno istraživanje, pa i jedna vrsta umjetnosti, ja bih rekao. Prema tome mora tu biti određena motivacija, nadahnuće, tu se mora tražiti, istraživati, puno puta se i vraćati kada se uvidi da to nije pravi put koji vodi do dijagnoze, tako da bude to vrlo nekada i neizvjesno. Kad ste studirali medicinu, pa kad ste diplomirali medicinu, pa kad ste počeli kao jako mladi liječnik ili raditi, stažirati, kako ste zamišljali svoj profesionalni, svoj liječnički put? Pa vidite, mi svi kolege moji, mi sazrijevamo tijekom naše edukacije. Ne možemo baš na početku znati gdje ćemo točno završiti i na kojem ćemo mjestu raditi, ali nekako kroz te godine ipak izađe na vidjelo ono čime bismo se mi željeli baviti i na kojem mjestu je. U mom slučaju je vjerojatno bilo presudno to da općenito je moj način razmišljanja i života takav da volim biti pred izazovnim problemima i pred izazovnim zadacima. Na taj način je moja motivacija veća. Mislim da pedijatrija kao takva je zaista neiscrpno jedno područje i vrlo izazovno. Poštujem brojne druge struke i znanosti u cijelosti, ali mislim da u pedijatriji postoji nešto više što još daje dodatnu težinu problema. Radimo sa djecom, radimo sa brojnim bolestima koje su, kao što i djeca, tek rođena, da tako kažem, brojne nove bolesti, brojna neistražena stanja. Tako da mislim da dodatni izazovi tu postoje, pa vjerujem da me i to privuklo u taj segment. A tu su naravno onda i djeca, moj rad sa djecom je posebna ljubav. Jeste li ikada osjetili nekakav napad bespomoćnosti, nekog osjećaja bespomoćnosti, straha? Hoću li moći tom malom biću pomoći, ne znam što mu je, ili nedovoljno znam što mu je, moram sad tragati, moram lutati, moram nešto pronaći, moram vidjeti? Svakodnevno. Svakodnevno.
svakodnevno i uvijek smo u toj jednoj bojazni da nećemo moći biti dovoljno dobri, da nećemo moći doći do rezultata, ali to nas ne sputava da ne krenemo. Ali apsolutno smo svjesni da ne znamo sva znanja, da ne možemo liječiti sve bolesti, da ne prepoznajemo dovoljno rano sve bolesti, tako da moja bojazan je uvijek u meni. Ja ne pokazujem prema van bolesnicima, moje djeci, mojim roditeljima, pacijentima, ali ona uvijek postoji u meni. I to je ta predostrožnost koja je uvijek tu, jer nikad se ne zna sa kakvom vrstom bolesti, o kakvoj vrsti bolesti može biti riječ. Da se vratimo još malome Ivanu, kad ste dobili ovu nagradu medicinskog Oskara, dakle ona je i fizička jedna nagrada, vi ste otišli k njemu i tu ste nagradu dali njemu. I rekli ste da je on zapravo pravi junak te priče, on i sva djeca koja su sudjelovala u tome da su oni budućnost, da su oni život, da su oni pobijedili. Što vas je motiviralo da eto, uzmete tu nagradu i otrčite k njemu, odete k njemu? To je bila jedna instinktivna reakcija, jedna spontana reakcija, jer mi smo puno proživjeli zajedno. Obitelj Lipovac, Ivan, Doroteja, svi moji suradnici sa moga Rebra i svi suradnici širom svijeta. Mi smo sa tom obitelji zbilja proživjeli veliki broj godina. I to su jedne emocije koje se ne mogu niti jednostavno opisati. Tako da, nakon dobivanja te nagrade, koja je zapravo naša zajednička nagrada u ime cijeloga tima, smo jednostavno željeli da ta nagrada, koja se zapravo zove budućnost, future, pripadne upravo djetetu koje je doprinijelo da se ta bolest otkrije. Ivan je nas naučio brojnim novim znanjima koja smo mi eksperimentalno kasnije i dokazali, ali on nam je bio primjer, on nam je bio uzor, njegove smo probleme istraživali i naravno znanost je tu vrlo moćna bila i dala neke odgovore. Tako da Ivan nama je pružio jako puno. Na kraju krajeva pobijedio je smrtonosnu bolest i samim time svima nama poručio, ako ja kao dijete mogu pobijediti smrtonosnu bolest, onda i vi kao odrasli zapravo možete pobijediti sve probleme ovoga svijeta i zapravo bismo svi trebali živjeti u jednom miru i u budućnosti koja bi bila bolja nego što nam je danas. Ova vrlo cijenjena nagrada koju ste dobili bila nam je zapravo motiv da kod jedne kolegice novinarke koja godinama prati hrvatsko zdravstvo i zna stvarno puno o njemu, zapravo vidimo što ona misli o važnosti jedne takve nagrade, o važnosti medicinskog Oskara kako za pojedinca, dakle za vas i za drugu dvojicu vaših kolega, ali i za sustav u cijelosti, pa ćemo sad poslušati što nam je rekla. Naša tri mlada liječnika dobila su jedno visoko priznanje koje se naziva medicinski Oskar i to u konkurenciji između 156 liječnika i farmaceuta iz 8 zemalja, mislim srednje i jugoistočne Europe, i 18 je samo ljudi dobilo to visoko priznanje. Ono što krasi sve te ljude, a naravno mi govorimo o našim liječnicima, naša tri mlada liječnika, to je prije svega izvrsnost. Oni su svojim znanstveno-istraživačkim radom pomaknuli granice dosadašnjih saznanja u medicini. I ne samo to, oni su ta svoja saznanja, informacije do koje su došli, primjenjuju u kliničkoj praksi i zapravo spašavaju svoje pacijente, svaki u svom području spašavaju ili liječe. Što se tiče našeg zdravstvenog sustava, naravno da preko njih je to i veliko priznanje za naš zdravstveni sustav. Međutim, bojim se da mi ne cijenimo to dovoljno, dakle onako kako bismo to trebali, da se dovoljno ne govori o tome, jer takva priznanja i takvi pojedinci najčešće, a ima ih još u našem zdravstvenom sustavu, nisu oni jedini, oni su sad na neki način istaknuti. Dakle, bojim se da oni ostaju u sjeni naših svakodnevnih problema koje imamo u zdravstvenom sustavu, a to su, ne znam, od liste čekanja do nekakve vječne sumnje u korupciju. Međutim, trebali bismo znati da bez takvih ljudi u našem sustavu njihov rad koji se bazira zapravo najviše na njihovom entuzijazmu, naravno na njihovoj pameti, ali na njihovom entuzijazmu, može doći do narušavanja kvalitete naše medicine. A najgore što se može dogoditi u zdravstvenom sustavu, bilo kojem pa tako i našem, osim slabe dostupnosti usluga, jest
pad kvalitete medicine. Prema tome, oni nama trebaju i moramo ih svakako kao društvo, kao država poticati na daljnji rad. Evo, doktore Čuk, kolegica Glavina je rekla zapravo da se puno uspjeha, između ostalog i vaš uspjeh, zapravo da se puno temelji na osobnom entuzijazmu čovjeka, sklonosti i istraživanju. Koliko je u tome istine? Mi smo intelektualci, individue, uvijek je naš osobni doprinos važan jer je to i osnova znanosti. Međutim, ako ste u kompetitivnijoj sredini, ako ste u organiziranom sustavu, sigurno će ta vaša individualnost još više doći na vidjelo. Tako da je to po meni zapravo jedna interakcija između pojedinca, intelektualca kao takvoga i sredine u kojoj se nalazi, to apsolutno. Hrvatska vrlo često zna se govoriti želimo biti društvo izvrsnosti. Dakle, vi ste apsolutno sinonim za izvrsnost, što ova nagrada isto tako i potvrđuje. Međutim, koliko se izvrsnost cijeni u zemlji kojoj je samo, čini mi se, nažalost, deklarativno stalo do izvrsnosti, a kad treba pružiti neku potporu tu već malo nam trebaju štake, ne ide to tako dobro. Pa ja vjerujem da se evo i naša zemlja i naš zdravstveni sustav trude koliko mogu, uvijek to može biti i bolje. Ali evo i predsjedništvo Hrvatskog pedijatrijskog društva, društva kojem ja pripadam kao pedijatar, je također prepoznalo vrijednost ovog istraživanja i nagradilo to istraživanje. Tako da postoje izuzeci, evo, kao u nama pojedincima, tako i u određenim društvenim segmentima. Mislim da kada bi se više pričalo o pozitivnim primjerima, da bi njih bilo zaista mnogo i više, ali današnja realnost je takva da ipak u prednji, prvi plan dolaze negativnija iskustva, pa ona nekako ipak potisnu. Ja još uvijek vjerujem u ovaj naš sustav, može on biti bolji i on bi trebao biti bolji, apsolutno. Sustav vrijednosti nije još do kraja istančan. Postoje i drugi problemi u zdravstvu, od mobinga do nedovoljnog ulaganja, ali može se sve to pobijediti. Mislim da smo mi pojedinci tu ključni da to mijenjamo. Slažem se s vama. Mislim da pojedinci mogu učiniti zapravo puno više nego što i oni sami misle. Tako je. Da. Vaš rad i uspjeh je zapravo velika stvar za hrvatsku medicinu, ali s obzirom da je riječ o jednoj tako rijetkoj bolesti, on je svakako uspjeh i za svjetsku medicinu. U nas se često ljudi znaju osjećati nekako kao maleni, zato što smo mala zemlja, malo društvo, siromašna zemlja, pa se ljudi nekako opterete tim nekim negativnim nasljeđem koje vuku sa sobom. Vi ste u svome radu surađivali sa kolegama iz raznih, puno razvijenijih zemalja nego što je Hrvatska, tako i zdravstvenih sustava razvijenijih, bogatijih nego što je naš. Jeste li se ikada, doktore Čuk, osjećali kao da dolazite iz male zemlje ili kao da možda manje vrijedite zato što dolazite iz male siromašne zemlje, iz malog zdravstvenog sustava? Nikada. Ja sam uvijek ponosan što sam, evo, Zagrepčanin, Hrvat. Mislim da gdje god se želite baviti medicinom ili znanošću je to danas moguće, jer postoje brojne baze podataka, brojni kontakti, kolege. Danas se komunicira na vrlo jednostavan način. Prema tome, apsolutno nikada mi nije tako nešto bilo problem u mojim promišljanjima. Dapače, komunikativan sam, treba komunicirati, uvijek sam komunicirao i to je način kako se iz bilo koje sredine i dijela ove zemaljske kugle može napraviti značajan rezultat ako se ide onako kako se treba ići. Još bih se malo pozabavila nekim bolestima koje ste rješavali. Dakle, pronašla sam još neke priče uz priču o malome Ivanu. Imali ste i slučaj dječaka koji je bio nekoliko puta klinički mrtav. Na sreću, uvijek je bio spašen na vrijeme. Također boluje od rijetke bolesti. Zove se dehidrogeneza dugih lanaca, odnosno manjak jednog proteina i nasljedni poremećaj razgradnje masnih kiselina. Dakle, njegov organizam ne može razgraditi masti, troši šećere i toga sve skupa dovodi u stanje opasno po život. Ono što mene zanima je zapravo, vi ne samo da se susrećete sa malim pacijentima, vi se susrećete i s njihovim roditeljima koji su užasno ustrašeni za život svoga djeteta, s jedne strane, a s druge strane opterećeni krivnjom jer neke od tih bolesti su nasljedne. I sad oni vjerojatno u sebi, negdje u duši možda sebe krive
zašto sam ja prenijela bolest svome djetetu. Kako vi njima, doktore Čuk, pomažete? Kako liječite i roditelje? Jer i njima zapravo sigurno treba jedna vrsta liječenja, liječenja duše. Pedijatri zapravo liječe obitelji. Mm-hmm. Mi ne možemo reći da liječimo djecu. Mi zapravo liječimo cijelu obitelj jer je dijete i dio te obitelji. To je nedjeljiva cjelina i zato svaki pedijatar, svaka moja kolegica i kolega osim djece u obzir uzimaju i roditelje i to je jedna interakcija koja je nedjeljiva. To je nešto što je u našim, kako da kažem, edukacijskim procesima nešto sasvim normalno. Možda to roditelji uvijek ne prepoznaju, ali to je zaista tako. I mi uvijek od roditelja dobivamo pomoć, dobivamo dodatne informacije, dobivamo ono što je nama potrebno da bismo mi zapravo pomogli njegovom djetetu, a onda dalje mi istraživanjima i kliničkim i laboratorijskim i kasnije slikovnim i svim drugim, uključujući čak i znanstvenim, još dodatno onda razjašnjavamo o čemu se to radi. Da, ali sve kreće od obitelji. Da, zapravo vi liječnici, pedijatri, morate ih hrabriti, morate ih utješiti, a ne smijete im dati lažnu nadu jer ni sami još ne znate kakav će biti ishod u konačnici. Čini mi se Absolutno. Vrlo zahtjevan zadatak, vrlo težak na jednoj ljudskoj razini. Apsolutno. I tu su emocije uvijek uključene i sa jedne i sa druge strane. Tu puno faktora treba uzeti u obzir. Roditelji nekad imaju možda svoje viđenje, mi svoje viđenje. Tu treba puno konsenzusa, mislim da je to ono što je najvažnije. A iz početka, ako se stvori dobar odnos sa roditeljima, onda taj odnos najčešće tako i bude. Jer mi zapravo svi imamo isti cilj, a to je da pomognemo djetetu. Imali ste i jednu djevojčicu. Djevojčica je imala malignu infantilnu osteopetrozu. To je genetska bolest koja nastaje u ranoj dojenačkoj dobi. Zvuči stvarno stravično. Dakle, kosti su iznimno lomljive. Uz to te kosti bujaju, ugrožavaju druge organe i opet dovode u pitanje život djeteta. Ta je djevojčica na kraju isto spašena, isto je izliječena. Vi ste objavili jedno otvoreno pismo koje se moglo pročitati u javnosti. Rekli ste, Ines je odabrala život, poseban i osebujan, zapravo jedinstven, baš kakva i ona, naša Ines, jest posebna i jedinstvena. Jel ostajete vi, doktore Čuk, u vezi sa tim svojim malim pacijentima i njihovim obiteljima i nakon što odu od vas iz bolnice? Koliko dugo zapravo te veze traju i kako se održavaju? Apsolutno, to je nešto što je dio mog pristupa ovome poslu. To zapravo je za nas jedan kontinuum. Dijete jednom kad bude u našoj pažnji, ono praktički ostaje uvijek, uključujući i obitelj. Posebice ako se radi o uspješnim slučajevima, da smo uspjeli pomoći, da smo uspjeli razjasniti o čemu se radi. Evo, spominjali ste poremećaj razgradnje masnih kiselina, spominjali ste osteopetrozu. To su sve rijetke bolesti koje se možda nekad prepoznaju na vrijeme, možda nekad malo kasnije, ali spas uvijek dođe ako se dođe na pravo mjesto u pravo vrijeme. A Ines i svu drugu djecu koju smo ovdje spomenuli, svatko je osebujan na svoj način, svako je poseban na svoj način i to je nešto što ostaje u meni, to ostaje dio mene, te obitelji su dio mene. Mi se često i čujemo, ponekad i družimo, informirani smo uvijek o rođendanima, događanjima, novostima, tako da to je jedna obitelj koja je stalno raste. Znate, ljudi često znaju reći nakon iskustva u hrvatskim bolnicama, znaju reći za mnoge liječnike da su sjajni profesionalci i tako, ali da im fali im neke ljudske topline, fali im, vi vidim imate tu ljudsku toplinu u sebi. Hvala vam lijepo. Ja mislim da se svi mi nekako trudimo, nekome možda to ide malo bolje, nekome malo drugačije, ali mislim da se svi trude. Ali nekad se čovjek i rađa s nekim osobinama, tako da meni djeca leže, ja volim raditi sa djecom, mm-hmm. A tu su roditelji koji također još dodatnu emociju tu unose, tako da meni je drago da je tome tako, jer teško je raditi posao pedijatra ako ne možete to sve nekako... Vi ste i svoju djecu zapravo upoznali sa nekim svojim malim pacijentima i provodili ste i neko vrijeme zajedno. Kako vaša djeca reagiraju, recimo, kad vide nekog svog vršnjaka ili mlađeg ili starijeg od njih u nekom tako teškom zdravstvenom stanju? Što im kažete? Vjerojatno vas pitaju, tata, što će biti, kako će biti?
vrlo često. Moji Roko i Marta su određeno vrijeme znali sa mnom provesti u bolnici, doći do mene, pitati što je Eli, što je Nikoli, što je Davidu, što je Ana Mariji, što je Mihajlu. Puno je djece bilo kroz protekle godine, uvijek su bili zainteresirani za to. Pa kako je ono dijete koje je imalo rupicu na srcu, njima isto neki detalji ostaju u sjećanju i kasnije se mi često njih sjetimo. Oni su dio mene, oni su dio moga i života, ali tako i posla i tako rada i sa bolesnom djecom. Mislim da to može samo pomoći i njihovom razvoju, razvoju njihove humanosti, njihove sklonosti da također pomažu jedno drugome, a i svima drugima kojima je pomoć potrebna. Tako da oni za sada izvrsno reagiraju na to. Na kraju krajeva to im daje i poticaj da kada uče u školi biologiju, kemiju, kasnije i složenije predmete, da ipak vide zašto se to uči, zašto ja moram znati o biologiji, o ovo, čemu će mi to kasnije služiti. Mislim da je na taj način dobro djeci prezentirati zašto su te stvari važne koje se moraju učiti. Evo i sa ovim malim štiklecom, da tako kažemo, Roku i Marti ćemo završiti prvi dio naše emisije. Poštovani gledatelji, vidimo se za nekoliko minuta nakon kratkog bloka reklama. Poštovani gledatelji, evo kratka stanka je prošla. Nastavljamo emisiju Ljudi koji čine razliku. Moj večerašnji gost je dr. Mario Čuk, pedijatar KBC-a Zagreb. Čovjek koji je liječnik, koji je nedavno dobio medicinskog Oskara za svoja istraživanja kojima spašava život malim pacijentima. Doktore Čuk, zanima me ovako, s jedne strane medicina u Hrvatskoj i u svijetu generalno gledajući strašno brzo kroči naprijed. Imamo pametne lijekove, imamo sofisticiranu dijagnostiku, praktički nema šta se ne može utvrditi. S druge strane, zapravo pojavljuju se sve nekakve čudnije i čudnije bolesti za koje niko nije čuo. I onda kad čuješ za tako neke primjere, pa recimo i za ove koje su vaši mali pacijenti prošli, čini se čovjeku kao da je neka vrsta raka još najbolje što mu se, pod navodnike, najbolje što mu se može dogoditi u tome zlu. Otkuda te nove bolesti? Jesmo li mi ljudi nešto napravili da poremetimo neku prirodnu ravnotežu pa nam sad priroda vraća? Bolesti su najčešće rezultat interakcije između genetske informacije koju nosimo i čimbeničnih okolišnih čimbenika zapravo. Ako je bolest nasljedna, ona je zapisana u našim genima, a ona će se ispoljiti još i dodatno ukoliko okolišni čimbenici tome doprinesu. Kako se mijenja okoliš, tako se mijenjaju i bolesti. Kako se mijenja genetika, odnosno genom, tako se također mijenjaju bolesti. Prema tome, rezultat te dvije interakcije će nam dati odgovor na većinu pitanja. Brojni drugi su tu problemi koji nas iz okoline danas tište, od hrane i ishrane, općenito svijeta u kojem živimo. Kvalitete zraka, svega, da. Sve. Svaki virus, svaka bakterija, svako zračenje, svaki eksperiment koji se negdje dešava može utjecati na naš genom i može dovesti do novih mutacija, može dovesti do novih bolesti. A i naravno, među nama ljudima postoje određene greške u našem genomu koje nazivamo mutacijama, koje onda dovode do nasljednih bolesti koje se onda iz generacije u generaciju prenose. Dobro, čini mi se to kao malo ovako crno za perspektivu čovječanstva. Uopće teško je predvidjeti što će biti sa našim svijetom za, ne znam, 300 godina. Hoće li uopće postojati čovječanstvo? Šta će se dogoditi sa čovjekom s obzirom, dakle, na koji način funkcioniramo i da plaćamo u konačnici cijenu, između ostaloga, eto, i sve nekim novim i čudnijim bolestima koje nas napadaju? Zapravo, evolucijski naša DNA je sve bolja i bolja. Mi smo sve savršeniji i savršeniji. Mi ljudi sve duže i duže živimo. Naš svijet se sve više i više razvija, tako da mislim da svaka nova generacija DNA je sama po sebi kvalitetnija, jer mi posjedujemo mehanizme koji popravljaju, da tako kažem, našu DNA i ispravljaju neke genetske malformacije. Međutim, ljudska populacija kao takva raste, bolesti se prije vremena, mislim, ranije prepoznaju, znate, tako da je i to jedan dojam
pojam zašto ima sve više kao novih bolesti, ali načelno gledajući možda bi to trebalo istražiti da li mi zaista imamo više bolesti nego prije, da li se danas zaista više umire od nekih bolesti u odnosu na ranije, tako da ovaj čas ne baratam sa tim podacima, ali mislim da bi se tu moglo još o tome nešto dodatno reći. Jer naš svijet ide napred, to je naš rezultat. To je rezultat naših gena onda u konačnici, jer mi i potječemo iz gena. Tako da sve bolje i bolje bi moralo funkcionirati. A na nama je da još vidimo kako ćemo to dalje unaprijediti. Postoje neke profesije koje su zapravo više od profesije, više od posla. Jedna od njih je i liječnička profesija, barem bi to tako trebalo biti. Jeli? Što za vas znači biti liječnik? Prvenstveno u smislu pedijatrijskog mog djelovanja, rad sa djecom, rad sa bolestima koje evo, želimo na vrijeme otkriti i liječiti, ali to što smo pedijatri ne čini razliku i ne spriječava nas da ne radimo i druge dobre i kvalitetne postupke prema drugim ljudima. Tako da za mene je ovo 24-satno zanimanje, odnosno poziv. Prevenirati se mogu bolesti na različitim nivoima. Možemo pomagati i odraslima i djeci. To što smo uži specijalisti za djecu ne znači da ne možemo raditi i sa odraslima. Mislim da je to jedan poziv koji ima puno opcija i puno mogućnosti i vi na mnoge načine možete pomagati drugima i spasiti život bilo kada i bilo gdje. Na kraju krajeva, osim ovih teških bolesti o kojima mi večeras razgovaramo, mnoga djeca će umrijeti i samim time što im fali čaša vode i hrana. Tako da ne treba za njih niti dijagnostika, niti suvremena znanost da bi ih se spasila. Tako da biti liječnik ne znači samo baviti se medicinom u užem smislu riječi. Mogu se, evo, danas se mogu spasiti brojna djeca samo sa čašom vode i jednom jabukom. Čašom mlijeka i kriškom kruha. Ali to je i na svima nama. Čak mi ne moramo biti niti liječnici. Mi se bi svi zajedno kao populacija, kao ljudi morali brinuti za sve nas okolo. Ja poznajem brojne kolege koji humanitarno djeluju u zemljama koje su zaista na niskim razinama standarda gdje brojna djeca umiru. Ali mislim kad bi se novac usmjerio u tom smjeru, kad bi se društvo orijentiralo na te probleme, mi bi danas brojnu djecu spasili. Tako da mi smo evo spasili i Ivana, i Ines, i Davida, i svu djecu koju smo ovdje spomenuli. I tu smo veliki input uložili iz znanja, znanosti, ali bismo mogli tako jednostavno spasiti i brojnu drugu, nažalost nekad i bezimenu djecu samo ovim jednostavnim postupcima. Jasno, samo bismo se morali kao čovječanstvo malo Absolutno. Mijenjati. Morali bi donijeti jedan konsenzus da ovaj svijet konačno krene u jednom dobrom smjeru, da novci koje ulažemo i ove doprinose koje dajemo, da idu tamo gdje moraju ići, da se taj tijek novca isprati do kraja, a ne da se financiraju evo, različite druge stvari koje su definitivno manje važne, a nekad i štete u ovom svijetu. Moglo bi se to na ovaj način. Pa evo, vidjeli smo sada je letjelica Insight, robotska letjelica sletjela na Mars, na crveni planet. To je jedna misija koja se godinama pripremala. To je jedna misija koja će donijeti vrijedna saznanja i o crvenom planetu starom više od 4 milijuna godina, ali i o našem planetu. To je naš solarni sustav. Ja želim takve projekte financirati. Ja želim da od moje plaće u takva istraživanja idu novci, gdje timski rad doveo do ključnih pomaka u znanosti, a ne da moji novci odlaze recimo u neke druge sfere poput oružja ili sila koje mogu zapravo uništiti ovaj svijet. Ljudi nekako sa sazrijevanjem, odrastanjem i kasnije kroz profesionalnu karijeru prvo često se zna dogoditi zapravo gube ideale. Čini mi se da vi još uvijek imate u sebi tako neke ideale koje bih mogla nazvati zbilja onako mladenačkima, iskrenima, motivirajućima, zapravo poželjnim idealima koji bi trebali nekako prožimati ovo naše čovječanstvo. Pa vidite, ja sam zaista svakodnevno, nažalost, susrećem sa smrću, sa patnjom, sa tugom, a nema veće tuge od gubitka djeteta, od jednog osjećaja bespomoćnosti kada pred vama leži bolesnik kojemu ne možete pomoći.
iz toga zapravo crpim neku energiju koja onda širi moje vidike i u ove sve druge segmente društva i sve druge poglede. I mislim da bi nekako tako svi mogli ili barem pokušali da bi se svijet mogao promijeniti apsolutno. Mogu se to nazvati i idealima ili željama, ali nas je 7 milijardi na ovoj kugli zemaljskoj. Mislim, to je 7 milijardi mozgova. To je jedan ogroman brainstorming. Kad bi mi se svi usuglasili i konsenzusom donijeli neke stavove, svijet bi se vrlo lako promijenio. Hrvatski liječnici su cijenjeni ne samo u Hrvatskoj, nego pogotovo su cijenjeni zapravo izvan Hrvatske, pogotovo na liječničkom tržištu, da tako kažem, razvijenih zemalja Europske unije, a i šire u svijetu. Pa s obzirom da se Hrvatska suočava otkako je članica Europske unije sa odljevom zapravo liječnika, najprije me zanima jeste li vi dobili možda do sada kakvu ponudu negdje iz inozemstva da odete? Mnogo surađujem sa kolegama u inozemstvu i ponude su praktički svakodnevne. To je nešto što je uvijek otvoreno, da tako kažem. Vjerujem za brojne kolege u Hrvatskoj, jer zaista ste rekli da ono što jest, naši kolege su zaista kvalitetni, educirani, stručni i to je već svima jasno. Prepoznali su to već svugdje u svijetu. Tako da brojni kolege su nažalost već otišli, moji brojni prijatelji, poznanici, kolege više ili manje prisni. Tako da to je ipak jedna velika žalost za mene osobno, jer gubimo prijatelje i kolege kao takve, ali gubimo i stručnjake. Mislim da je to, da bi se svi morali zapitati zašto je tome tako i zašto naš sustav koji ovdje postoji ne čini dovoljno da se to ipak nekako spriječi. Imamo različitih akcija i od naše komore i od ministarstva i od bolnica da se nešto pokuša napraviti, ali mislim da rezultati još uvijek nisu onakvi kakvi bi trebali biti. Pitali smo kolegicu Dijanu Glavinu, misli li da mladi liječnici u Hrvatskoj zapravo u sustavu, znači, imaju dovoljno prilika, pa ćemo sada vidjeti što ona kaže, a onda ćete vi malo prokomentirati sa svoje pozicije i sa svojih saznanja. Nema problema. Liječnički rad se danas doista u velikoj mjeri, kao što sam već rekla, bazira na entuzijazmu. Međutim, pitanje je do kada će taj entuzijazam se održati, do kada će on postojati. Da li mladi liječnici imaju mogućnosti u razvoju svojih potencijala, puno ovisi o sredini u kojoj rade, koliko je ta njihova sredina u kojoj rade poticajna, motivirajuća, i mislim da je jako važno i to kakav im je šef. Dakle, da li će ih i taj neki šef, da li klinike, da li odjela, gurati, poticati, motivirati da dalje razvijaju ono što nose u sebi. Mislim da bi da toga ima više, zapravo da bi bilo i manje liječnika koji odlaze na rad u inozemstvo, a kao što znamo, u svim zemljama Europske unije naši su liječnici traženi, bez problema nalaze posao po velikim bolnicama, malim bolnicama, gdje god bi zapravo žele, mogu se zaposliti. A puno puta je rečeno i ankete su mnoge pokazale da liječnici ne odlaze zbog plaća, da to nije prvi i jedini razlog, nego uvijek se ispostavi da su upravo uvjeti rada, ali i nemogućnost napredovanja glavni razlozi zbog kojih napuštaju svoju domovinu i svoje pacijente. Prema tome mislim da ih moramo njegovati na neki način više, bolje i čuvati da ostanu s nama. Evo, u ovom razgovoru kratkom sa kolegicom Glavinom zapravo otvorena je jedna vrlo važna tema za Hrvatsku i mi smo je malo prije načeli. Dakle, puno se nagađa zašto hrvatski liječnici odlaze van i vrlo često se dolazi do toga. Naravno, novac je važan, ali nije novac na prvom mjestu, ma koliko nekad neko želio možda upravo taj novac gurnuti u prvi plan. Nego je zapravo pitanje, može li jedan liječnik koji želi napredovati, koji se želi razvijati, koji želi ostvariti svoje potencijale, može li on u Hrvatskoj zapravo imati dovoljno prilika da to što želi, da je uspije ovdje i napraviti?
Naš osnovni problem je možda nedostatak sustava vrijednosti, odnosno poštivanja sustava vrijednosti. Mi svi znamo koji su kriteriji za napredovanje, kako to sve skupa ide, tko je kvalitetan više, tko je možda nešto malo manje kvalitetan. Prema tome postoji sustav, postoji kriterij izvrsnosti. To je sasvim jasno ovdje i svugdje u svijetu. Što se bolje poštuje taj sustav vrijednosti, što se izvrsnost više nagrađuje i više stimulira, to će kolege više i češće ostajati u toj sredini u kojoj se tako čini. Ako tome nije tako, mi intelektualci, liječnici, mi smo jednostavno motivirani da idemo dalje, da idemo bolje, da sutra smo još bolji, još vrijedniji, da smo još izvrsni. To je u opisu, kako da kažem, svakog intelektualca, svakog znanstvenika, svakog liječnika, a na kraju krajeva i svakog čovjeka bez obzira kojom se profesijom bavi. Svi žele biti pošteno vrednovani i adekvatno stimulirani. Ako tome nije tako, izgubit ćemo svakog čovjeka, ne samo liječnika. Jasno. Recite mi, gdje vidite, s obzirom na sadašnje trendove, hrvatsko zdravstvo i hrvatske liječnike, recimo, za 10 godina? Vrlo često se sada zna postaviti pitanje, ako liječnici budu odlazili, ako, dakle, sustav ne napravi dovoljno da ih zadrži, jer zašto bi ostajali ako im ovdje nije dobro i ako se ne mogu razvijati u smjeru u kojem se žele razvijati, nitko ih nema pravo zadržati, jel tako? Postavlja se pitanje, tko će liječiti hrvatske ljude? Tko će nas liječiti za 10, za 20 godina? Bojim se i pomisliti što će biti za 10 godina, tako da mislim da naš fokus moramo danas, zapravo već smo ga morali jučer, usmjeriti u pravi meritum stvari. Mislim da je to jedini način da se ova pošast koja je došla u naše društvo nekako pokuša spriječiti. Imamo zaista kvalitetnih ljudi i malo zapravo treba samo učiniti da oni ostanu ovdje. Ali za to treba biti društveni konsenzus, za to treba biti politički konsenzus u krajnjoj liniji. Mislim da tu moramo sazriti, a onda će biti sve puno bolje. Ne znam zašto ne bi onaj ko je vrijedni bio i, kako da kažem, više bolje nagrađen. Pa naravno, zašto ne bi imao bolju plaću ako više radi i ako su njegovi rezultati bolji? Apsolutno. Uravnilovka je zapravo nešto potpuno... I u nogometu, tko je bolji, taj pobjedi. Jasno. Tko je brži u utrci, taj pobjedi. Imamo prvoplasiranog, drugoplasiranog i adekvatno rang listi su nagrađeni. Prema tome, u svakoj struci postoji sustav vrednovanja. Što je pošteniji, to je klima bolja i ljudi ostaju. Jasno, znate šta je tužno? S vremena na vrijeme čujemo priče, ne samo o liječnicima, malo prije ste rekli, o svim profesijama ljudi odlaze i traže sebi negdje mjesto gdje će biti zadovoljniji i uspješniji. Jeli? I onda čujemo priče o ljudima koji su otišli iz Hrvatske i negdje vani u Americi, u Britaniji, u Njemačkoj, napravili su super karijeru, vrhunske pozicije i vrlo zahtjevne, odgovorne poslove. I svima nam je drago to čuti. I svi se čak i malo onako čudimo, eto vidiš kako Hrvati to mogu vani. A i onda opet pitanja, zašto ne možemo kod kuće? Kada plod padne na obrađeno tlo i kada se to tlo obrađuje i dobro stimulira, onda plod raste nekada i sam po sebi, a ako je još i kvalitetan, onda to zasigurno je uspjeh. Tako i ovo, ako ste u kompetitivnoj pravoj sredini, pravom sustavu, pojedinac vrlo lako doseže vrhunske rezultate. A pokazalo se, evo, da naši hrvatski znanstvenici, liječnici zaista izvrsne rezultate postižu. Bilo u zemlji, bilo u svijetu, a nekad ipak više u stimulativnim i kompetitivnim sredinama. Jer naprosto se više ulaže, više im se omogućuje, veća su sredstva, veća ulaganja, a onda su i rezultati veći. Jasno, evo recimo vaša nagrada i istraživanja koja ste, znanstvena koja ste radili sa svojim malim pacijentima i rezultati do kojih ste došli zapravo pokazuju koliko je važno naći se u ambijentu koji ti omogućava takav razvoj, koji ti omogućava ta istraživanja, u kojem te neko neće zaustaviti zato što je, ne znam, ljubomoran pa ne želi pustiti da neko ko je mlad i ambiciozan i znatiželjan na koncu konca da utvrdi o čemu se radi i dođe do nekog rješenja, gura stvari naprijed.
Tako je, mi smo ova istraživanja umjesto u NYU, Lund University, koja smo mahom proveli u New Yorku, mogli jednako tako provesti i u Hrvatskoj. Međutim, nije u to vrijeme još bilo svih elemenata za to. Na kraju krajeva vi morate godinama razvijati jedan i znanstveni pristup, odnosno takozvanu translacijsku medicinu, da iz kliničkog problema, ako ga ne možete riješiti na klinički način, idete u znanstveno rješavanje, translatirate svoj problem u laboratoriji i dalje istražujete. To je vani već vrlo ustaljen način razjašnjavanja nejasnih stanja. I mi ovdje to pokušavamo, ali evo, za sad su to još uvijek pokušaj. Nema konkretnih rezultata. Postoje iznimke, da budemo iskreni. Može se i u Hrvatskoj, ali velim, ide to znatno sporije, znatno teže. Da, a ljudi, jednostavno neki ljudi nemaju strpljenja ni živaca više čekati možda. Pa vidite, nama svima vrijeme ide. Vrijeme ide, ljudi žele da u sukladno vremenu postižu određene rezultate. Znate, predugo čekanje isto loše utječe na ideje, na motivaciju. I ova istraživanja, sve su to naše ideje bile, ali smo ih uspjeli ipak ostvariti i potvrditi negdje drugdje. Ne ovdje kod nas, gdje su ta istraživanja zapravo i potekla. Ali izabrali smo ono što je jedino bilo moguće, taj tren. Ja bih volio, evo, da postoji i ovdje jedna takva jedinica koja se bavi istraživanjem isključivo rijetkih bolesti, da razjašnjavamo stanja, da imamo sredstva i opremu koja to omogućuje i da to bude nešto što je normalno i kod nas. I onda ćemo postati centar izvrsnosti za takva istraživanja na ovom području. Mladi ljudi će se okupiti i puno će se toga moći učiniti. Jasno, i nova energija jednostavno gura stvari naprijed. Bližimo se kraju naše emisije, imamo još neke 2 minute. Dakle, u našoj zemlji, nažalost, rekla bih, ne vlada kultura uspjeha. Odnosno, ljudi su skloni više očekivati da u nečemu neće uspjeti nego li da će uspjeti. Očekuju samo probleme. Međutim, evo i vaša priča i vaša upornost zapravo pokazuje da se isplati biti tvrdoglav, da se isplati biti uporan, da se isplati raditi, da isplati zapravo ulagati sebe i svoje srce i svoje znanje i obrazovanje u nešto i da se stvari mogu pomaknuti. To bi bila i moja generalna poruka svima, da se znanjem i učenjem mogu postići oni ciljevi koji se žele, da se isplati učiti i da se isplati razvijati, komunicirati sa kolegama, jer rezultati će sami poslije dolaziti. To bi bila i generalna poruka i ove nagrade i ovih naših istraživanja. Čisto da se još i opća javnost i šira javnost dodatno uključi u to i da dodatni suport dobimo i da se uključe u taj proces svi koji žele i da budemo još jači i još bolji. Mislite li da ovakve priče, evo recimo ovakve dobre priče kao što je vaša, kao što je priča dvojice je kolega drugih koji su dobili medicinske Oskare i mnogih drugih ljudi koji rade sjajne stvari u poslovima kojima se bave, da mogu pridonijeti možda malo omekšavanju ove negativne atmosfere u Hrvatskoj, maloj promjeni u atmosfere i razmišljanja u društvu? Ivana i Miru, kolege Oskarovce, sam uspio upoznati u Sarajevu. To su zbilja divni ljudi, divne kolege. Tako da vidite, znanost ona spaja. Znanost upoznaje nove ljude, mlade ljude, nove nade. To je neka nada za budućnost. Tako da apsolutno mislim da pogotovo ovo predblagdansko, adventsko vrijeme, božićno vrijeme, mora postojati ta nada i mora postojati ta poruka da je sutra bolje, ali moramo biti zajedno. To je ono što je najvažnije. I doktore Čuk, naše vrijeme je isteklo. I ja mislim da evo od ove poruke nade zapravo ne može ni biti bolje poruke na kraju naše emisije. Hvala vam lijepa što ste došli. Hvala i vama. I želim vam još puno uspjeha u radu koji je pred vama i u životu koji je pred vama. Hvala vam lijepo. Poštovani gledatelji i gledateljice, hvala vam lijepa na pozornosti. Bio je to još jedan čovjek koji je učinio razliku. Do sljedećeg tjedna, laka vam noć.